Hrvatska vojska radi na pripremi terena za mobilno naselje, odnosno naselje koje su smještene mobilne kućice, kao što je to bilo u Petrinji i u Glini. Evo danas smo ovdje u općini Majur, gdje pripadnici mješovitog inženjerskog voda rade na pripremi terena, nakon čega će uslijediti dalje navlačenje betona, isto tako i postavljanje mobilne kućice. Cilj je smjestiti ovdje 10 obitelji koje su u potrebi, koji su ostale nakon ovoga potresa koji se dogodio, i mislim da Hrvatska vojska kao i na ovoj lokaciji koja svima dala sve da se što prije situacija normalizira i da se mogu uključiti druge institucije u stabilizaciju, ne samo po pitanju komunalne infrastrukture i po pitanju infrastrukture, nego kompletno života koji bi se trebao odvijati i dalje na ovom prostoru. Ja ću reći da kad bi zbrojili sve dane, sve vojske vojnike koji su bili ovdje, prošlo više od 11.000 vojnika ovog područja. Obišlo se više od 258 naselja, prije svega kroz jedan humanitarnu pomoć, odnosno jedan oblik pružanja pomoći svima koji su u tom trenutku bili potrebni. Snimljeno je više od 200 kvadratnih metara besposadnim sustavima. Evo konkretno imali smo više od 130 motornih vozila koje su angažirane svih ovih dana na ovom području. Tako da kad gledate svoje brojke, ono što je Hrvatska vojska učinila uistinu impresivno, govori da su na razini svoje zadaće, na razini svoje sposobnosti, kada je pitanje prije svega potpora civilnim institucijama. Izuzetno smo zadovoljni, Hrvatska vojska ovdje kod nas protekla 2 tjedna, zemljani radovi su pri kraju, evo, mi bi bili sretni da oni ostanu još duže, da idući 6 mjeseci da završimo sam posao, pa da onda možemo reći da smo gotovi, naravno da to nije moguće, ali evo, zadovoljni smo što su priveli ove radove i to vrlo brzo i kvalitetno. Ljudi su naši skromni, to je možda i naše bogatstvo, a i naš problem, jer ljudi ne znaju kukati, mi smo previše ponosni, nismo naučili ništa tražiti, oni bi bili najzadovoljniji da se kuće što prije obnove i da se mogu seliti vlagati u svoje kuće. Ovo naselje vidimo kao zalogu u budućnost, kroz idući godinu, 2-3, dok obnova ne odradi svoje, da ljudi mogu kao ljudi živjeti u uvjetima, da imaju i WC i kupalice.